Dino Skender i njegovi izabranici iz Osijeka 2 kreću na pripreme u Sveti Martin na Muri. Tamo ćete biti do 11. kolovoza. Uz dosta promjena u momčadi, čeka vas dosta posla. Da, evo, tako smo nekako razgovarali prije protekle polusezone kad smo kretali na pripreme. Sad je otprilike nešto drugačija situacija, dosta se toga izmijenilo. Dosta smo promijenili igrački kadar. S tim da također najveća stvar koja je izmijenjena u odnosu na prošlu sezonu, to je drugoligaški stupanj natjecanja. Znači, jedan korak idemo više, vidit ćemo sad šta će nam to donijeti u sljedećoj sezoni. Bitno je stabilizirati se možda u sezonu, vidjeti kako kotiramo. Sve ćemo nakon nekoliko kola uspjeti u biti i vidjeti gdje smo mi u odnosu na naše drugoligaše. S obzirom da u tom drugoligašnom natjecanju imamo kao druga ekipa jedno pravilo po kojem možemo imati samo 5 igrača registriranih iznad 21 godine. Dosta smo i s obzirom na to morali promijeniti kadar. Sada idemo 10 dana na pripreme u Sveti Martin i definitivno gro ekipe je tu u autobusu, ide s nama na put, ali naravno da očekujemo još i od prve ekipe kad vidimo kako će se te sljedeće utakmice rasplesti u Europi i u prvenstvu. Vidjet ćemo da li možemo računati na neke igrače iz prve momčadi. Tako da definitivno je, ovo je već treći tjedan priprema, ali još konačnu sliku neku nemamo. I mene zanima kako ćemo izgledati u sljedećoj sezoni. Ja bih volio što prije znati na čemu smo, kako bi mogli bolje se pripremiti i kvalitetnije za drugu ligu, jer to će definitivno biti veliki izazov za nas. Ali eto, šta je tu, je čekamo još neko vrijeme da se kompletiramo i mislim da nema tu nekog stresa ni panike, sve će to doći na svoje i u hodu ćemo rješavati križaljku i momčad za drugu ligu.